Prilika mi je predstaviti obrt Fantasija, koji je korijene vuče još od 1962. kad je moj djed osnovao obrt i krenuo sa proizvodnjom slatkiša, soda vode i sokova, uglavnom stvari vezani za šećer. Sa djeda je obrt išao na baku, sa bake na mene, s mene na suprugu, a vjerojatno će nastaviti i dalje. U principu naš proizvod je tradicijski proizvod. Mi smo tom tradicijskom proizvodu dodali malo suvremenosti što se tiče pakiranja, opremili ga bar kodom, certifikatima, odobrenjima, tako da je taj proizvod spreman za tržište, za police, za dućane. Pošto smo Hrvatsku već, tako reći, pokrili, imamo distributere i suradnike u Hrvatskoj, cilj nam je Europska unija, koja je djelomično riješena, zemlje koje su u okruženju i one su djelomično riješene. Najveći cilj nam je u sljedećih 10 godina pokriti, izvesti negdje na drugim kontinentima. Ja sam Štefica Blažević i nalazimo se u proizvodnom pogonu za izradu lizalica. Ovo je jedan obični dan, nešto rade tamo iza. Lizalice se rade od šećera, to je glavna stvar. Šećer se nabavlja u Hrvatskoj, koristimo iz Osijeka našu tvornicu. Prirodnih boja, prirodnih aroma i glukoznog sirupa. Trenutno u ponudi imamo 17 vrsta lizalica i 3-4 vrste svilenih bombona, to su starinski neki bomboni što se rade na jedan stari kolut, ali to se obično radi samo pred božićnu sezonu, ovako nema prodaje. Naši proizvodi se može kupiti u Hrvatskoj u skoro svakom većem trgovačkom centru i čak i u manjim trgovinama preko distributera. A imamo prodaju u Europskoj uniji i izvoz u okolne zemlje, u Norvešku i Švicarsku. Danas se radi za izvoz u Grčku, to su nam novi kupci sa sajma u Kelnu kojim smo nastupali u prvom mjesecu ove godine. Kapaciteti proizvodnje su dovoljno veliki, mada ih svake godine u poneki segment uložimo da bi mogli pratiti današnje tekove na tržištu i da bi naš proizvod bio konkurentan. Kod nas u obrtu radi većinom obitelj, znači naša djeca. Imamo i djelatnike, naravno zaposlene, dugogodišnje, vjerne, odane i svi smo sretni, zadovoljni.